Ангелскому речу, нека на Господин избрише наши грехи. Закей је желио видјети тко је то Исус. Била му је то желја срца видјети Господина, видјети Бога човјека, Спасителя Исуса Христа, видјети Сина Божјега, видјети онога који је сишао с неба да донесе спасење човјеку и да човјеку објави лице Божје. Htio je vidjeti onoga u kome tjelesno prebiva sva punina božanstva, kako kaže Pavao, i u kome smo i mi ispunjeni, od koga nam dolazi milost na milost. Prema kome drugo, prema njemu je sve drugo smeće, kaže sveti Pavao. Svi dakle ljudi koji su umišljeni da su ne znam kako lijepi i pametni, prema njemu su ništa. Jer piše da je sav svijet pred Bogom kao zrnce praha na tezulji i kao kaplja jutarnje rose što se spušta na zemlju. Dakle, sav svijet je pred Kristom kao zrnce praha na tezulji. Sve ono, ako ste vidjeli, one pune trgovine make-upa, šminke, losiona, parfema, to je sve ništa pred Bogom, to je sve ništavilo. I samo je lijep onaj koji je sjedinjen s Kristom, onaj u kome Krist prebiva, u čijem srcu Krist prebiva i u čijem srcu čini raj. Taj je lijep, taj je pametan, taj je mudar, zato što traži Boga. Kao Zakej, znači, želi vidjeti Boga, želi susresti Krista. Ali to ne može ako je utopljen u masu ljudi, kao Zakej koji je bio okružen mnoštvom ljudi, nego mora se izdići iznad toga mnoštva, znači Zakej se morao popeti na sikomor ili na smokvu, već kako ko prevodi, znači to je drvo i danas se čuva to drvo u Jerihonu koji ide u svetu zemlju, može vidjeti dakle to drvo iz toga, mislim na tome mjestu, sigurno da je sad neko drugo drvo, ali na tom mjestu gdje je Zakej se uspeo na drvo, da bi vidio Gospodina. Znači, da bi vidjeli Boga, moramo se uspeti iz mnoštva, jer ne možemo od mnoštva vidjeti Gospodina. Moramo se, dakle, popeti, moramo se izdvojiti, kako kaže sveti Pavao, iziđite iz njihove sredine i odvojite se. I ja ću vam biti Bog, a vi ćete mi biti sinovi i kćeri, govori Gospodin, ako se odvojite, ako živite drugačije. Jer kaže, mudrost ovoga svijeta, ludost je pred Bogom, kaže sveti Pavao. Onda dalje nastavlja Pavao, ako tko želi biti mudar, neka bude lud da bude mudar. Jer mudrost ovoga svijeta, ludost je pred Bogom. Mudrost ovoga svijeta je ljudska i đavolska. I ono što je, kaže Isus, što je ljudima uzvišeno, to je gnusno pred Bogom. To što ljudi veličaju ove ili one idole, celebrity, ovo ono, to je sve gnusno pred Bogom. I čovjeka se ne smije veličati, nego se treba veličati Boga. Kako je Herod, braćo i sestre, piše u Djelima apostolskim, jer nije htio dati slavu Bogu, nego on je uspeo se na prijestolje i onda kaže, ljudi su govorili, gledaj, to je glas Božji, a ne glas ljudski. Toliko su veličali Heroda, ali već uskoro ga je udario ga je anđeo Božji i sav se rascrvio, dakle, sav se rascrvljen, umro dakle u crvotočini, toliko je dakle se uzvisio da ga je onda Bog morao poniziti, jer čovjek ne smije glumiti Boga.
Kao što oni koji igraju nogomet kažu, sad vi mene gledajte 2 sata, ja sam Bog. Vi gledajte kak sam ja vješ, nemojte čitati sveto pismo 2 sata, nego mene gledajte. Nemojte ići u crkvu i tamo biti sa Isusom 2 sata, nego mene gledajte kak ja udaram loptu. Nemojte dakle molit krunicu, nego u mene gledajte, slušajte mene kak ja pjevam, nemojte molit krunicu gospi, ko je ta gospa? Nego gledajte mene na spotovima polugolu pjevačicu iz Dalmacije ili ko zna otkuda. Gledajte u mene i slušajte kak ja pjevam, kak sam ja divna i krasna, ja sam Bog. Ono nije, gospa nije ništa, nego u mene gledajte. Pišite komentare na moje spotove. Lajkajte mi, mene gledajte, ja sam Bog. I tak vam svet funkcionira, stalno gledao i dole. I zato, braćo i sestre, nitko nije sretan. Nema sretnih ljudi, jer se svi klanjaju idolima, a niko se ne klanja Bogu živome, Isusu Kristu. Zakej je jedan od rijetkih, vidite, sve ono mnoštvo tamo stoji, samo se jedan uspeo da vidi gospodina. Rijetko se ljudi obraćaju, dakle, rijetka su obraćenja, ako jesu obraćenja, ta prava obraćenja su rijetka, zato što malo ljudi traži pravu sreću. Malo ljudi traži pravi život, malo ljudi traži pravu ljepotu. Oni misle da su one glumice, da je to ljepota, ili one pjevačice, ili oni pjevači, ili oni glumci. Tak naše žene provode cijeli život gledajući turske glumce i stalno se dive njihoj ljepoti. Znači, on misle da je to sad ljepota. I onda tak cijeli život provedu da uopće ne upoznaju ljepotu Kristovu, da nikad nisu sreli gospu i njezinu ljepotu. Jer ne mogu, dokle ovo gledaju, ne mogu gledati onu drugu ljepotu, znači mora se ili jedno ili drugo, nema jedno i drugo, nego da bi neko se uspeo Bogu, da bi vidio Krista, mora se, kaže sveti Ambrozije, crkveni naučitelj, mora se podići sa zemlje, mora se podići od tih zemaljskih stvari koje su gnusne pred Bogom, mora se podići svjetovnoga, kaže sveti Atanazije. Kad je neko se odrekao svijeta, ovoga svjetovnog, sa što sam govorio, on je, kaže, izašao iz Egipta, oslobodio se od egipatskog ropstva, postao je slobodan od idola. Jer ljudi koji su idoli, oni su strahovito jaki, vrlo demonizirani i drže sve mase pod sobom. Znači, kako kaže sveti Ivan Apostol, mi smo od Boga. A sav je svijet pod vlašću zloga. Da li mi, braće i sestre, želimo biti pod vlašću zloga? Da li želimo biti nesretni? Da li želimo biti neuspješni? I stalno gledat neke koji su kao uspješni. Oni su uspjeli, oni su slavni, oni imaju puno novaca i sad mi njih trebamo gledati. Znači, stalno gledaš neke uspješne, takozvane, pod navodnicima uspješne. A tko si ti? Jesi ti tako jadan, neuspješan? Jesi ti ružno pače? Jesi ti crna ovca da ti niš ne znaš, da samo trebaš gledati u nekakve druge? Gledaj u gospodina, u njega gledajte i razveselite se. Uzmi njegovo sveto pismo, otvori, počni čitati i onda ćeš se početi družiti s njime, s najvećim, s najjačim, s onim koji te jedini voli beskrajno do kraja. Ovi drugi, oni samo žele da ti njih gledaš da bi im dao novce, da bi oni bili slavni, jer ako ti njih ne gledaš, oni ne mogu zarađivati i oni zarađuju na tebi. Dakle, porez na budale. Oni zarađuju na tebi, a ti lijepo daš novce za satelitske kanale, za ovo, za ono, za ovo, za ono. Dakle, a oni ti se smiju, oni ti se rugaju, ali Bog ne. Jer Bog ljubi sva bića, piše ovdje, ne mrzi ni jedno koje je stvorio. A sveti Pavao kaže, Bog hoće da se svi ljudi spase i dođu do spoznanja istine. Ali, braće i sestre, spasavaju se samo ponizni, oni jako ponizni. Znači, oni koji si ne umišljaju da su oni najljepši, da su oni ljepotice, nema ljepotica, samo jedna ljepotica, a to je gospa. I ako gledaš u nju, onda ćeš malo po malo postati ti kao ona, otprilike počet ćeš joj sličiti, nećeš biti kao ona, ali ćeš početi joj sličiti, onda ćeš na nešto ličiti ako budeš gledala u gospu i divila se njenoj ljepoti, njenoj poniznosti. Zamisli biti majka sina Božijega, biti kraljica neba i zemlje, biti
tamo s desna prijestolja Božjega, biti uzvišenija nego svi anđeli i svi sveti. I kad mi uzmemo krunicu i molimo se njoj, mi malo po malo postajemo slični njoj, postajemo slični njezinom sinu Isusu. To je naša ljepota, to je naša mudrost, to je naša veličina, to je naša sreća i zadovoljstvo. Kako kaže sveti Pavao, sve smatram smećem zbog spoznanja Isusa Krista, Sina Božjega, radi koga sve ostavih da služim njemu. Jer služiti Bogu, nastavlja sveti Augustin, služiti Bogu znači kraljevati. Znači, neko ko služi Bogu, Boga uzdiže, Boga uzvisuje i on kraljuje s Bogom, već na zemlji kraljuje i još kraljuje vječno na nebu. Tako, braćo i sestre, tko želi služiti Bogu, mora se izdići sa zemlje, izdići iz mnoštva, ali isto tako izaći iz mnoštva svojih grijeha. Kako kaže sveti Ćiril Aleksandrijski, crkveni naučitelj, mora dakle izaći iz mnoštva svojih poroka i grijeha i mora početi živjeti na drugi način, živjeti sveto. Živjeti sveto to znači živjeti slično Bogu. Onako kako Bog živi, kako Krist živi, kako Majka Božja živi, kako su sveci živjeli. A to znači živjeti u božanskoj prisutnosti, živjeti u njegovoj ljepoti. Kako kaže Isus, ostanite u mojoj ljubavi, to znači živite u mojoj ljubavi. Samo oni najponizniji mogu shvatiti tko je Krist, zato što oni trebaju gospodina. Oni priznaju da su niko i ništa, ali s Bogom mogu biti veliki, s Kristom mogu biti veliki. Tako današnji svetac iz Lime, iz Perua, Južne Amerike, 16. stoljeće, umro 1640. sveti Martin de Porres, tako se zove. On je bio mulat, znači sin jednog aristokrata Španjolca, kolonizatora i jedne crnkinje, ex-robinje. I kao takav nije baš imao velika prava u Južnoj Americi početkom 17. stoljeća. Međutim, malo po malo nametnuo se dominikancima, fratrima dominikancima, redovnicima, nametnuo se svojom energijom, tak piše u životopisu, nametnuo se svojom pobožnošću, svojom svetošću. Ipak su ga primili u red, makar nisu primali prije mulate, ipak su ga primili. Onda je on pokazao se kao, nije bio svećenik, nego časni brat, redovnički brat, i pokazao se kao vrlo sposoban, ali izvanredno pobožan, izvanredno ponizan. Provodio je život u postu i molitvi i radu. Ali je imao liječničko umijeće, znao je dosta od liječničkog umijeća i liječio je ljude. Kogod je dolazio, liječio i fratre, i dominikance, redovnike, i ljude. Jednom je spasio 60 svoje subraće od kuge, ali više na jedan nadnaravan način nego na naravan način. Pratila su ga mnoga čudesa, mnoga i levitacija i proricanje i mnoga druga čudesa i liječenje. Na koncu je izliječio i nadbiskupa Meksika, Mexico City-a, koji je bio prolazio u to vrijeme tamo. Znači, i ovaj ga je htio povesti sa sobom, ali Martin je završio tada svoj ljudski život i preselio se u nebesku slavu, nije išao nikamo, nego je išao u nebo. Tamo gdje je naš cilj, braćo i sestre, sad smo slavili sve svete. Jučer smo slavili dušni dan, dan vjernih mrtvih, da se spomenemo tih vječnosti koje nas čeka, da se spominjemo onoga što nas čeka iza smrti, i da mudro živimo na ovome svijetu tražeći Krista. Da već sada on postane naša nebeska radost. Da već sada počinjemo malo po malo gledati njegovo lice kako ga je Zakej htio vidjeti. A Grci, upišu u Evanđelju, da su Grci došli kod apostola Jude Tadeja i pitali ga, mi želimo vidjeti gospodina, želimo vidjeti gospodina. To je, braćo, želja našega srca. Znači, naša duša, ona čezne da vidi gospodina.
Zato što je duša duhovna i ona se želi sjediniti sa Bogom, duhovnim bićem, ako mi to njoj dopustimo, ako svoje duši ugađamo, ako svoju dušu hranimo, ako živimo za svoju dušu, a ne samo za tijelo. Vidite kako je Zakej kad se obratio, četverostruko vratio ono što je bio prevario druge, tako smo i mi puno puta naše tijelo vara dušu tražeći prevelike užitke i onda to kasnije treba vraćati. Treba vraćati u vidu pokore, u vidu bolesti, u vidu patnje. Tako da se ne isplati griješiti i varati dušu, nego treba živjeti u skladu sa svojom dušom. Duša čezne za božanskom ljepotom, želi vidjeti Gospodina, želi živjeti u zajedništvu s Kristom, želi prijateljevati s Kristom, želi slušati njegovu riječ, želi čitati njegovu riječ. Duša se želi družiti sa svecima. Mi se družimo sa svecima kada čitamo njihove životopise. Duša, dakle, čezne da se druži s Majkom Božijom. Kada uzmemo krunicu, onda se družimo s Majkom Božijom, kraljicom neba i zemlje. Neka nas presveta Bogorodica pomogne, braćo i sestre, da se obratimo kao Zakej. Jer kada mi slušamo o obraćenju, mi mislimo da je to za neke druge, da je to za one tamo izvan crkve, za one koji rade nedjeljom itd. To nije za njih, kad to njih niš ne zanima, nego to je za nas koji smo došli u crkvu. Znači, mi smo došli da bi čuli nešto novo, da bi slušali Božji glas na uho, ali i u srcu, i da bi se mijenjali, da bi se posvećivali, pobožanstvenjivali, da bi otkrivali radosti kršćanskog života, svetačkog života, da bi otkrivali radosti duhovnog života i duhovnog rasta, i da bi već sada imali prvine neba, prvine raja, prvine Duha Svetoga, prvine Kraljevstva Božjega. Da bi malo po malo upoznavali onoga pred kojim je sav svijet kao zrnce praha na tezulji i kao kaplja jutarnje rose što se spušta na zemlju. On je blag prema svima jer može sve. Kroz prste, piše ovdje, gleda ljudima na grijehe, ne bi li se obratili, ne kažnjava ih strogo na ovome svijetu, ne bi li po blagosti došli k njemu, ne bi li uvidjeli njegovu ljepotu, blago ih opominje, da se ostave zloče i da se ufaju u tebe, Gospodine. Imamo, braće i sestre, veliko neizmjeno bogatstvo katoličke vjere, kršćanske vjere. Budimo ponosni na to i živimo svoju vjeru na jedan ispravan način, na jedan savršen način, na jedan svetački način i bit ćemo sretni i mi i svi oni koji nas okružuju.